Pozdrav ljudi, moje ime Robert i evo nas u mom prvom videu na ovom kanalu Inženjeru Njemačkoj. Rođen sam u Zagrebu prije 42 godine. Po zanimanju sam elektroinženjer i radim kao sales and marketing manager u Njemačkoj u struci u području elektroenergetskih transformatora. Sretno sam oženjen, otac sam petomjesečne kćerkice. Početkom 2016. godine doselili smo se kao obitelj u Njemačku, naravno kao i većina naših sunarodnjaka u nadi za bolje sutra, u boljem prosperitetu, bolje mogućnosti razvijanja i napredovanja. Na ovom kanalu biti će riječi o nekakvim mojim dogodovštinama, o mom putu u Njemačkoj, anegdotama kojih je zasigurno bilo ovih 7,5 godina života u Njemačkoj puno. Također biti će riječi o dobivanju njemačkog državljanstva. Biti će također riječi i o njemačkom jeziku, jer ne smijemo smetnuti s uma, to je jedna od najvažnijih stavki ukoliko čovjek želi prosperirati, razvijati se, steći nekakav krug poznanstava i imati dobar posao u Njemačkoj. Također biti će nekih službenih stvari oko apliciranja za Elterngeld, oko popunjavanja formulara za porez i još brojne druge stvari. Evo ga ljudi, ovo bi bilo sve u mom prvom videu, nadam se da se vidimo u jednom od sljedećih videa, a do tada vas srdačno pozdravljam i želim ugodan dan. Pozdrav, bok!